radnici RIZ-a obratili su se svim klubovima zastupnika u Hrvatskom saboru samo sa jednom jedinom molbom. Ja ću ju pročitati radi jasnoće. Molimo da Sabor Republike Hrvatske svojim zaključkom obaveže Vladu da donese odluku na osnovu koje će agencija CERP dionice RIZ-a ustupiti RIZ-u sukladno prijedlogu Ministarstva gospodarstva i Ministarstva financija. Obraćaju se zastupnicima i klubovima da putem korištenja poslovničkog instituta predlaganja zaključka Sabor Vladu obaveže da konačno nakon nekoliko godina izbjegavanja odlučivanja u dionicama RIZ-a koje su sada u državnom vlasništvu donese konačno odluku i omogući im nastavak upravljanja svojom tvrtkom. Oni naravno ne znaju i ne moraju ni znati da sistem predlaganja zaključaka prema Poslovniku Hrvatskog sabora ima problem u tome da od davanja prijedloga zaključka u proceduru i otvaranja rasprave prolazi u prosjeku od 6 mjeseci do 4 godine. I da koristeći to pravo po Poslovniku sada u ovom trenutku radnicima RIZ-a ne možemo pomoći. Nažalost, zbog prakse u Hrvatskom saboru. Zbog prakse gdje se oporbeni predlozi kuhaju od 6 mjeseci do 4 godine na dnevnom redu. Ali postoji drugi problem. Kada bi takav prijedlog zaključaka bio upućen u proceduru, proglasili bi ga suprotan zakonu, jer je nažalost Zakonom o upravljanju državnom imovinom Sabor sve ovlasti prenio na Vladu. I zbog toga, gospodine predsjedniče, mi moramo institut pauze, stanke, koristiti o temama koje su hitne, koje naprosto redovnom procedurom u Saboru ne mogu doći na raspravu. Prije nekoliko godina bavio sam se RIZ-om i njihovih nekoliko desetaka milijuna dolara koje su stajali, najprije bili skriveni, a stajali na žiro računu u Washingtonu. 6 godina je trebalo da taj novac došao u Hrvatsku. I onda umjesto njihov novac, njihov zarađen izvozom, je država to pretvorila u vlasničke udjele u RIZ-u. Prije 6 godina otprilike. Problem želja, projekcija rasta BDP-a na izvozu. Imaju ugovorenih narudžbe 10 milijuna dolara izvoza. Prije kratkog vremena isporuka elektroničkih uređaja za Južnu Koreju 2,5 milijuna dolara. Ne traže novac od države. Ne traže pogodovanje. Ne traže pomoć. Pripremili su ESO program s kojim se složilo Ministarstvo gospodarstva i Ministarstvo financija koje je DUDI trebao proslijediti na Vladu i Vlada donijeti konačnu odluku. Samo to. Da li imamo pravo i obavezu kao saborski zastupnici vršiti pritisak na Vladu da konačno odluči? Ova rasprava je vršenje pritiska na Vladu. I potrefilo se sasvim slučajno da su ovdje predstavnici Ministarstva gospodarstva. Uvijek kada takve dnevno važne teme otvaramo, predsjednik ili predsjedavajući Sabora upućuje ukor, prijekor za zloupotrebu stanke, jer otvaramo teme o kojima drugi nisu informirani ili zbog toga što nema nikoga iz Vlade pa ne mogu biti dijaloga, odgovore na te tvrdnje. Danas predstavnici Vlade ovdje jesu. Možda su oni ne odlučuju direktno. Ali apel i molba u ime radnika RIZ-a, ako je točno da je Ministarstvo gospodarstva i Ministarstvo financija, a ja radnicima vjerujem, dalo pozitivno mišljenje na model ESOP-a u RIZ-u, dajte konačno stavite to na dnevni red i bavite se hrvatskim gospodarstvom. Nemojte da opet premijer iz Turkmenistana ili nekog stana
telefonom zove i pita zašto niste riješili imunološki, zašto niste riješili sada RIS kao što vas je neki dan zvao. Hvala lijepa. Kad je bio vani. Hvala lijepa. Poštovani zastupniče, slažem se s vama da je zadaća oporbe da vrši pritisak na Vladu, da je kontrolira, da predlaže. Samo bih volio, bez obzira na to kad ćemo raspravljati o njima, da se nađe u dnevnom redu prijedlog zaključka, prijedlog akta. Ili da ide zastupničko pitanje. Uz ovo što koristite, to je ok, to je praksa i to imate, ali onda da se realizira u materijalnom obliku. Tražite zastupničko pitanje, prijedlog rasprave, vršite pritisak, slažem se. Jel to znači da te... Zaključak ćemo staviti u dnevni red po proceduri kako ga vi predložite. Pa naravno. Da.